U visokim pećima tvrtke Našice Cement obavljeno je još jedno spaljivanje veće količine raznih vrsta droga zaplijenjenih u Hrvatskoj u razdoblju od 2005. do 2009. godine. Uništavanje oko 600 kg raznih opijata, koji su na uličnom tržištu mogle postići vrijednost oko 25 milijuna kuna, nazočili su potpredsjednica vlade i predsjednica vladinog povjerenstva za suzbijanje zlouporabe droga Đurđo Adlešić, te glavni ravnatelj policije Oliver Grbić. Unazad dvije godine na istom tom mjestu u Našicama uništeno je 5 tona raznih vrsta droga. Obnova kužnog pila bliži se samome kraju, doznajemo u Osječkom odjelu Hrvatskog konzervatorskog zavoda. Najveći dio posla je odrađen, sada je na redu takozvano šminkanje. U srpnju se očekuje montiranje skinutih dijelova spomenika, a bude li novca, sve bi moglo biti gotovo do jeseni. Osječka televizija donosi vam ekskluzivne snimke očišćenih dijelova u radionicama, ali i samog spomenika ispod zaštitne ograde. Konzervatori poručuju kako im nedostaje još 200.000 kuna uz 300 koji su osigurali za ovu godinu da bi spomenik mogao biti otkriven u rujnu. Imamo ogromne zalihe pitke vode, ali se razmjerno loše brinemo o njoj. To je hrvatska stvarnost za koju odgovorni žele da što prije postane prošlost. A to će se i morati dogoditi želimo li u Europsku uniju, koja je po tom pitanju vrlo zahtjevna. Rečeno je uz ostalu na Međunarodnoj konferenciji o važnosti upravljanja otpadnim vodama održanoj u Osijeku, a organizaciji Agencije lokalne demokracije uz financijsku pomoć prijateljskog švicarskog grada Luzane. Kako poslovati u Osijeku? Naslov je dvojezičnog filma i kataloga informacija predstavljenih danas u prostorijama Osječke gradske uprave. Ta će kombinacija pisanog i videomaterijala poslužiti kao promotivni sadržaj grada Osijeka na ovogodišnjem sajmu Expo. Predstavljajući ovaj uradak, istaknuto je kako je Osijek s nizom poduzetničkih zona, od kojih budućnost predstavljaju zone Jugi i Nemetin, učinio veliki iskorak u približavanju ulagačima. Podsjetimo, ovogodišnji Expo započinje sutra na sajamskom prostoru Pampas i traje do 30. lipnja. Studentska udruga Poduzetnici bez granica na Ekonomskom je fakultetu u Osijeku obilježila Europski tjedan malog i srednjeg poduzetništva. Projektom je naglašena uloga žena u poduzetničkim vodama. Promotivni štandovi poslužili su promociji poduzetništva, koje se obrađivalo iz različitih kuteva gledanja sa zajedničkim nazivnikom Poduzetništvo u mojoj glavi. Uz brojne goste, menadžere i profesore, te goste s još 4 osječka fakulteta, poduzetništvo je isticano kao oblik poslovnog djelovanja dostupan svima koji imaju viziju i želju za napredovanje. Sutra će najavljuju prognostičari prevladavati sunčano vrijeme, premda će biti nestabilnije nego danas. Kasno poslije podne i navečer očekuje se jači razvoj oblaka uz mjestimice, pljuskove i grmljavinu. Ponegdje je moguće olujno nevrijeme. Vjetar umjeren do jak jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 12 do 17, a najviša dnevna većinom između 23 i 28 stupnjeva Celzijevih.